Da je kultura bitna, pogotovo nakon pandemije i svega što se dogodilo, gdje se to stvarno pokazalo. Mislim, međusobno svi smijemo koliki smo entuzijasti i dalje, bez obzira što često manjka feedbacka s raznih strana. Mislim da je izvrsna kultura, stvarno je. I mislim da Zadar zaslužuje svoje nezavisno kino i zato smo tu i da podržimo to, prvenstveno ja, kao filmofil i nekako aktivno sudjeluje u hrvatskoj kinematografiji i dalje s radošću i veseljem i puno ljubavi. I onda kad vidite da neko ima takvu ogromnu količinu entuzijazma i ljubavi, ne može vas to ne zaraziti. Zato što je ono upisano u mene isto tako. Dakle, sam presretna da smo to radili u Zagrebu, bilo nam je divno, užasno smiješno. I Ivica je glumio, vidjet ćete sad, tako da je baš sam sretna i baš sam htjela doći tu da nekako prezentiramo to ljudima i podržimo sad njihov izlazak opet u eksterijer. Ja sam stalno tu gostujem s filmovima i Tereza je bila tu i stvarno podržavaju hrvatsku kinematografiju i hrvatske autore i želimo im pomoći u tome s radošću. Generalno, volim ih gledat. Ne samo što volim, filmska sam publika i osim što sudjelujem aktivno u kinematografiji, aktivna sam gledateljica filmova. I onda vas dvojice imate tako zaraznu ljubav prema filmu i toliko se trudite, unatoč svemu što se događa u Zadru, unatoč neverama i stvarima koje vam ne idu u prilog, odnosno vas trojica, to ne može biti nezarazno prema nama koji osjećamo jednaku ljubav prema filmu. Osim toga, bila sam vaša gošća tu, njegujete i stranu i hrvatsku kinematografiju i nekako mi je to bila i čast i radost. I ta cijeli trud, znam da stalno moramo uvjeravati ljude kako je hrvatski film dobar, kako ga treba gledat, i dalje to radimo. Unatoč što sad već imamo i neke godine, možda bi trebali to prepustiti nekim mlađim ljudima i generacijama. Lijepo mi je to. Lijepo mi je ta inicijalna ljubav što nas ništa ne može pokolebat. I mislim da trebamo insistirati bez obzira što možda, znaš, će taj put biti težak, odnosno neminovno hoće. I bilo mi rado sudjelovati u tome i podržati vas na ovaj način. I ne samo podržati, nego hvala i vama što podržavate nas. Mislim, ja stvarno se osjećam ugodno tu i sad već i ko vaša prijateljica, neko gošća. Tako da vam hvala na trudu i ljubavi koju pokazujete za hrvatske filmaše i filmaše.